Osim novosti za odrasle bolesnike, Štimac je najavio i bolje dane za male pacijente na Kantridi. Kako kaže, djeca koja se liječe na Kantridi nemaju adekvatne uvjete, no oni će u budućnosti biti koliko toliko bolji. Otvorit ćemo topli hodnik koji će povezati, dakle, uz pomoć grada, otvorit ćemo topli hodnik koji će povezati kliniku za kirurgiju sa tim 80-metarskim toplim prostorom sa glavnom zgradom pedijatrije. Na taj način više neće nitko moći reći da djeca bivaju transportirana po kiši i izvan glavne zgrade. Paralelno s otvaranjem toplohodnika uslijedit će zatvaranje opasnih zgrada. Mi moramo zatvoriti neke zgrade koje direktno ugrožavaju sigurnost naših bolesnika. Stropovi se ruše, tamo spavaju djeca, tamo spavaju majke i mi ćemo vrlo brzo, ja bih rekao do kraja mjeseca, krenuti u zatvaranje barem dvije zgrade koje imaju najneadekvatnije uvjete. Štimac je dodao kako su ovo tek privremene mjere, te da je izgradnja bolnice za smještaj djece prioritet.